Evo širi. Dobro večer, dragi gledatelji. Bosanska Posavina, dio Bosne i Hercegovine o kojem ćemo večeras govoriti, nekad je obuhvaćala 9 općina. Bosanski Brod, Derventu, Doboj, Odžak, Bosanski Šamac, Modriču, Orašje, Brčko i Gradačac. S te desne strane Save živjelo je 51% Hrvata, 12% Bošnjaka i 29% Srba. Nakon formiranja Republike Srpske od 150.000 Hrvata koliko ih je ovdje živjelo prije rata, ostalo ih je tek 15.000. Još u travnju 1992. hrvatske su snage oslobodile velik dio Posavine i protjerale Srpske prema zapadu i unutrašnjosti BiH. U svim tim borbama poginulo je 2500 branitelja, ubijeno 1500 civila, ostalo 2600 ratnih siročadi, 500 ratnih invalida i 8000 ranjenih. Ipak u listopadu 1992. Posavina će pasti, jer hrvatsko vodstvo nije pokazivalo nikakav interes za njezinu obranu. Zapovjednicima su stizale zapovjedi da se ništa ne poduzima i da Posavljaci sami moraju shvatiti da se trebaju iseliti u Hrvatsku, u Baranju, Ordur i Banovinu. Svjedoci drže da je Gojko Šušak i njegova paralelna zapovjedna linija najodgovornija za pad Posavine. Sve što je uslijedilo nakon pregovora u Karađorđevu pokazuje da su se Tuđman i Milošević tamo dogovorili o podjeli Bosne i da je Posavina prodana i prije potpisivanja Daytonskog sporazuma. Povlačenje hrvatske vojske iz Posavine danas se smatra ključnim dokazom postojanja sporazuma Tuđman-Milošević. Podjela BiH glavnom idejom tadašnje hrvatske državne politike, a idejom vodiljem pripajanje Hercegovine Hrvatskoj. Kako je izvedeno to veliko etničko čišćenje i preseljenje naroda, o tome u večerašnjoj Latinici. Predstavljamo vam prvog našeg gosta. Jozo Mić rođen je u Novom Selu u Bosanskoj Posavini prije 48 godina.